u subotu nisu odgovorili na mail, očito su imali puno važnijeg posla. Žao mi je zbog klinaca, zbog onih svih koji prate sport, onih koji žele osjetiti tu vibraciju na Trgu Bana Jelačića, kao što je to do sada bilo. Ali eto, to je greška gradske uprave i vrlo jasno je sada na koji način se zapravo odnose prema sportu. Kada sam već u sportu, nastavit ću sa dijelom sporta. Naime, po posljednjim saznanjima imamo opet problem sa sportskim savezom grada Zagreba. Zapravo u ovom mandatu gradonačelnika to je prvi veći problem u sportskom savezu grada Zagreba. Glavna tajnica sportskog saveza grada Zagreba, gospođa Šok, prema podacima koje sam dobila, šakom i kapom troši gradski novac. Jučer je na konferenciji za medije gradonačelnik izjavio da je to sportski savez da je samo udruga građana i da grad Zagreb realno s tim nema veze, što nije istina. Grad Zagreb u 100%-nom iznosu financira sportski savez grada Zagreba. Tako da svaki euro koji se potroši u sportskom savezu grada Zagreba je euro građana grada Zagreba. Prema podacima koje sam primila, ima tu jako puno toga. Od svaki skoro vikend trošenje, spavanje u hotelima s 5 zvjezdica, na putovanjima koja realno nemaju obrazloženje, odnosno nisu vezana uz posao sportske, tajnice sportskog saveza, pa sve do zadnje scene gdje očito je proključala situacija, prošli četvrtak na petak u sveukupnom trajanju od nekakvih 12 do 15 sati održana je elektronska sjednica Upravnog odbora Sportskog saveza gdje je tajnica Sportskog saveza tražila da se koeficijent plaće poveća sa 7 na minimalno 9. Obrazlažujući time da ona u pravilu radi 4 posla jer nikoga drugog neće zaposliti. Ta odluka je prošla, usvojena je na sjednici Upravnog odbora, čime će Suzana Šop kao glavna tajnica Sportskog saveza, po novom imati plaću veću i od 4000 eura neto mjesečno.